Programiranje u Pythonu, ciklusi, naredba while. Zadatak. Napisati program koji za unet broj n ispisuje njegovu najveću cifru iz zbir cifara. Znači potrebno da unesemo broj n i da ispiše njegovu najveću cifru i zbir svih cifara. Prvo ćemo uneti broj n. I potrebno da nađemo najveću cifru i zbir cifara. Znači najveća cifra možemo postaviti na početku na 0, pošto će sve ostale biti veće sigurno, znači broju. I zbir cifara 0. Dokad ćemo da izdvajamo cifre, znači uzimamo posljednju cifru i poništavamo i sve tako, znači izdvajamo sve dok je n veće od 0. Znači radimo sve dok je n veće od 0. I šta radimo? Cifra je jednako ostatak sa 10, a novi broj je kada taj broj podijelimo sa 10 celobrojno. Znači recimo 123 celobrojno sa 10, 12. Znači odbacili smo onu posljednju cifru 3. A 123 ostatak sa 10 je 3. Znači ovdje imamo posljednju cifru, a ovdje smo je u ovoj iteraciji odbacili. Znači ovako ćemo, uzimamo posljednju cifru, a ovdje odbacujemo posljednju cifru. I sada gledamo, znači tu cifru dodajemo, zbir je zbir plus cifra, zbir jednako zbir plus c i gledamo da li je ta cifra, ako je c veće od najveća, onda je najveća jednako c. To je bilo sve i sada na kraju ostaje da ispišemo print najveća cifra je najveća i print zbir cifara je zbir. Okrenut ćemo. Broj 375. Greška, najveća. Najveća, ovdje nismo da pokuhali. Najveća, još jednom. 364. Najveća je 6, zbir cifara 369, 413. Još jednom. 1, 2, 3, 8, 7, 5. Najveća 8, zbir cifara 14, 12, 26. Znači, to bi bio zadatak. Najveća cifra i zbir cifara. Posljednju cifru.